S dolaskom ožujka priroda se budi, a proljetni dani savršeni su za šetnje i istraživanje novih sadržaja. Posjetite Nacionalni park Krka i doživite zadivljujuće prizore rijeke i njezinih slapova u proljetnom ruhu. Novootvoreni centar za interpretaciju prirode Krka, vrelo života u Kistanjama, idealno je mjesto za istraživanje zapadnog dijela parka. Interaktivne izložbe omogućuju posjetiteljima da saznaju više o važnosti očuvanja vode i ekosustava rijeke Krke. Centar je otvoren za individualne i organizirane posjete, a radno vrijeme, kao i cijelog parka, je od 9 do 17 sati. Za one koji žele provesti više dana u prirodi, u Eko-kampusu Krka u Puljanima otvoren je hostel Titius tijekom cijele godine. Smještaj je idealan za ljubitelje prirode, planinare, izletnike, školske ekskurzije, ali i poslovne grupe koje traže savršeno mjesto za rekreaciju i team building. U blizini se nalaze brojne pješačke i biciklističke staze, a nakon ispunjenog dana gosti se mogu opustiti u ugodnom ambijentu hostela. Rijeka Krka, poznata kao oaza vode i zelenila u krševitom krajoliku Srednje Dalmacije, nudi brojne prirodne atrakcije. Skradinski buk, najveći slap na rijeci, odlikuje se sustavom drvenih staza i mostova, dok Roški slap očarava kaskadama, poznatim kao ogrlice. Manojlovac, najviši slap na Krki, jedan je od najspektakularnijih prizora njezina gornjeg toka. Ožujak donosi obilježavanje Međunarodnog dana šuma 21. ožujka i Svjetskog dana voda 22. ožujka, idealnu priliku za boravak u prirodi i učenje o važnosti očuvanja šumskih i vodenih ekosustava. Jedna od najzanimljivijih staza je Stinice Roški slap Oziđana pećina, koja vodi kroz stoljetnu šumu hrasta medunca i bijelog graba, pružajući nezaboravne prizore kanjona među gredama i smaragdno-zelene Krke. Ljubitelji aktivnosti na otvorenom mogu uživati u 22 poučno-pješačke staze ukupne dužine 47 km te 12 biciklističkih ruta prilagođenih različitim razinama kondicije. Do kraja mjeseca možete istražiti prirodne ljepote i kulturno-povijesne znamenitosti Nacionalnog parka Krka uz povoljnije zimske cijene ulaznica, 7 eura za odrasle, 4 eura za djecu od 7 do 18 godina, dok je za najmlađe do 7 godina ulaz besplatan. Ne propustite priliku za nezaboravan doživljaj u srcu netaknute prirode.